Samo što su došli, a već pošli, kažu iz Libertasa. Sekundarni retarder razlog je zašto je čak 11 autobusa poljske tvrtke Solaris vraćeno. Pa krenimo redom. Libertas jučer popodne šalje medijima priopćenje kako je tehnička služba primijetila tijekom pregleda kako nemaju ugrađen sekundarni retarder. Pritom se pravdaju kako su iz navedene poljske tvrtke već ranije dostavili službeni dokument u kojem su naveli kako su autobusi opremljeni već spomenutim sekundarnim retarderom, ali eto kad su stigli u Dubrovnik, ispostavilo se kako je samo ugrađen primarni retarder. Već ranije u pojedinim lokalnim medijima gradonačelnik Mato Franković se hvalio pojačanjem Libertasove flote. Htjeli smo čuti njegov komentar na ovu novonastalu situaciju, no našoj novinarki Juliji Dragičević kratko je poručio kako ne želi komentirati jer zato je zadužen Libertas. Pa je pred naše kamere izašao glasnogovornik Libertasa. Kako ste uspjeli pogriješiti ovako s nabavkom ovih autobusa? Čiji je to kiks? Ne bih rekao da je kiks. Riječ je o činjenici da dostavljeni autobus nije odgovarao natječajnoj dokumentaciji od početka pa tijekom cijelog procesa. Dubrovnik Insider portal je objavio kako su u Libertasu već 22. svibnja znali da nema tog sekundarnog retardera. Niko to nije mogao znati dok autobus ne dođe pregledan. Da bi mi to znali, neko bi trebao cijelo vrijeme biti na izgradnji svakog autobusa. Tako da to možemo kategorički odbiti. U priopćenju navodite kako je neupitna kvaliteta i funkcionalna ispravnost autobusa. Kako to možete navoditi ako je tehnički neispravno? Nije vozilo tehnički neispravno. Vozilo je neispravno što se tiče prijavljene dokumentacije i dostavljenog stanja. Ono može voziti, ono vozi, ono se kreće, taj autobus je došao iz Poljske nekako do ovdje, da je tehnički neispravan. A ne možete kriviti nekoga iz Libertasa da da ostavku radi nekoga što je napravio neko u privatnoj firmi. Ko treba onda snositi odgovornost? Pa ne znam ko bi trebao snositi odgovornost. Mi smo naručitelj, mi smo naručili, kao da vi naručite tene preko interneta recimo. I vi naručite tene, otvorite pakiranje, vidite da tene ne odgovaraju onome što ste naručili, vi ih vraćate nazad, tražite zamjenu robe ili neku drugu alternativu. Ovdje je riječ o malo složenijem postupku jer je riječ o novcima iz evropskih fondova. Mi ne možemo uzeti nešto što ne odgovara onome što je prijavljeno. Po vam onda nema ništa sporno u ovoj situaciji? Sa naše strane nema ništa sporno u ovoj situaciji. Kako će Solaris reagirati, to je isključivo na njima. Je li se pogodovalo? Možemo čuti po određenim kuloarima kako se pogodovalo. Je li bilo pogodovanja? Možete li to potvrditi ili demantirati? S obzirom na činjenicu da je natječaj prošao više faza, da se žalila jedna strana, druga strana, da je sud, Visoki upravni sud donio neke presude i neke odluke da je DAKOM bio isto dio samoga postupka, ne možemo reći da je riječ o pogodovanju jer su sve relevantne institucije davale svoje mišljenje i mišljenje svake relevantne institucije je bilo ispoštovano. I tako u Libertasu kažu nema pogodovanja, a stanje u ovoj gradskoj tvrtki već duže vrijeme daleko od idealnog. U medijskom prostoru postavljala su se pitanja treba li direktor Ante Vojvodić podnijeti ostavku. Od ostavke naravno ništa. Neslužbeno smo doznali kako je od 1. travnja na čelnu poziciju ove gradske tvrtke trebao doći nekadašnji predsjednik uprave hotela Maestral Julio Srgota, ali i od toga, barem za sada, ništa. Opet nije tajna kako je aktualni direktor Libertasa u kumstvu s gradonačelnikom, a zna se kako su kumske veze jake u politici, pa nerijetko s kumstvom dolazi i pozicija.